potraga. Potraga za spokojstvom. Na portugalskoj obali nalazi se stari samostan s kojega se pruža veličanstven pogled. Jedini put koji vodi do gore je pletena košara vezana konopom što ga vuče redovnik na vrhu, namatajući ga na stari drveni kolotur. Vi sjedite u košari dok se ona diže na vrh nazubljene stijene. Prije nekoliko godina u košaru je sjeo turist i redovnik na vrhu počeo je namatati kolotur. Zajedno s turistom u košari je sjedio i postari turistički vodič i blago ga umirivao. Otprilike na pola puta turist je pogledao vodiča i rekao: izgubite li kada koga dok ovako dižete košaru? Pukne li konop ikad? Dogodilo se nekoliko puta, odgovorio je vodič. Koliko često promijenite konop? Pitao je turist. Vodič se nasmiješio: svaki put kad pukne. Danas mnogi ljudi prolaze kroz život s konopom koji tek što nije pukao. Čini se da nas tempo modernog života gura do krajnjih granica. Stres je nešto što se događa u svakome od nas. Zajedno sa posve običnim svakodnevnim događajima. Tada vaše srce počinje brže tući. Počinjete malo dublje disati, počinjete se znojiti, probljedite, postajete napeti, možda čak i preplašeni. Mi nipošto nismo stvoreni da živimo na takav način. Možda zvuči iznenađujuće, ali protuotrov za stres i napetost svakodnevnog života već smo dobili. Kao i toliko mnogo dobrih darova, i on je zanemaren i zaboravljen. Sve to vezano je uz sedmodnevni tjedan. Ne, rekla sam ti da to ne mogu učiniti ovaj tjedan, ili sljedeći tjedan ili ništa. U redu, bok. Sigurna sam da postoje trenuci kad bismo svi željeli da ima više od 7 dana u tjednu. Ipak tisućama godina imamo isto. Svi dijelimo sedmodnevni tjedan koji prelazi granice jezika i rase. Naš dan proizlazi iz ciklusa svjetla i tame. Mjesec iz mjesečevih mjena, a godina iz godišnjeg putovanja Zemlje oko Sunca. Ali očitoga razloga za tjedni ciklus nema. Sedmica je vrlo nepravilna brojka, te ju je teško smjestiti u cikluse i uzorke. Vrlo je nevjerojatno da se pojavila slučajno. Standardni razlog što ga daje, po meni većina znanstvenika, sve od početka na ovamo, je takozvani planetarni tjedan. Prema njemu imate Sunce, Mjesec i 5 planeta, što su ih tada poznavali. To vam daje broj 7. Tako imamo dan Sunca, dan Mjeseca i onda imenujemo 5 planeta. Na engleskom su ta imena iščezla, osim u slučaju zadnjeg dana u tjednu koji je Saturnov dan. U drugim jezicima imena planeta još uvijek postoje. To je dakle standardni razlog što se tako zovu, no tjedni ciklus nastaje davno, davno u drevnim vremenima, puno prije rimskog doba. Najstariji zapis što ga imamo, zapis o sedmodnevnom ciklusu, tjednom ciklusu, nalazimo u ovoj knjizi koja se vraća na trag izvješća o stvaranju, gdje Bog stvara 6 dana i zatim počiva 7. dana i tako ustanovljava sedmodnevni ciklus koji nije vezan za putanju bilo kojeg nebeskog tijela ili pak okretanje bilo kojeg planeta. Drugim riječima, on je neplanetaran. Na neki je način neobično da je taj podsjetnik na drevni hebrejski zapis o počecima ovog planeta potrajao tijekom vremena i ostao nam do danas. Neobično, osim ako prihvatite predodžbu da je tjedni ciklus od 7 dana bio posebno zaštićen nekim djelovanjem što je izvan našeg područja, i da će sedmodnevni ciklus trajati do kraja vremena. S razlogom. We'll be right back.
Simboli su uvijek bili učinkoviti podsjetnici na važne novosti. Naši su životi u današnje vrijeme njima pretrpani. Oglašivači ulažu velike količine novca kako bi ljudi prepoznali određenu tvrtku ili logotip proizvoda, bez obzira na granice među kulturama. Bog također ima svoj logotip. To nije grafički dizajn ili slogan, to nije napjev, sastav ili miris. Božji simbol je dan. Ima nečeg dojmljivog u načinu na koji drevni zapisi pričaju tu priču. Oni govore o Božjoj stvaralačkoj djelatnosti koja je trajala 7 uzastopnih 24-satnih dana i o tome da je sedmodnevni tjedan trajni podsjetnik na taj događaj. Bog je prauzrok svega i kao takav zaslužuje naše poštovanje i veličanje. Kad je sunce po prvi put zašlo, označilo je kraj prvog dana u povijesti zemlje. Tjedan je dana veliki dizajner obasipao svojim strahovitim stvaralaštvom ovaj planet što ga nazivamo domom. A krunski čin stvaralačkog genija, prva ljudska bića, muškarac i žena, stvorena na Božju sliku. Kad je dovršio stvaranje svog remek djela, Bog je proslavio svoj rad. Od početka vremena, sedmi dan svakog tjedna bio je stvoriteljev logotip. On simbolizira njegovu moć, vrhovnu vlast i velikodušnu ljubav prema njegovu stvorenju, samu srž zakona ljubavi koji upravlja svemirom. Prema Bibliji, Mojsije je na vrhu Sinaja primio od Boga 10 zapovjedi. Kada je Mojsije stajao ovdje, mnogo toga se promijenilo od tjedna stvaranja. Rajski vrt je odavno nestao i veliki je potop opustošio krajolik. Isprao je ljupke obronke, uništio bujnu vegetaciju ovoga kraja i prouzročio promjenu klime. Ova pustinja ima neku uzvišenost, neku ljepotu u svako doba. Po ovom je negostoljubivom terenu Mojsije vodio Božji narod nakon njihova bijega iz Egipta. Lutali su mnogo godina prije no što su stigli u ovo područje. U to je vrijeme Mojsije primio pisane zakone od Boga. Subota nas vraća do samih početaka ovog planeta i njegovih prvih ljudskih žitelja Adama i Eve. Svetkovali su prvi dan odmora sa svojim stvoriteljem. U tom smislu, šabat, kako ga naziva Biblija, pripada čitavoj ljudskoj vrsti, a ne samo, kako neki pretpostavljaju, samo židovskoj vjeri. Zapravo, dan odmora darovan je u vrijeme stvaranja. Nije ga zapovjedio Mojsije. Pisma nikad ne nazivaju sedmi dan židovskim šabatom, jer je subotnji odmor predviđen za čitavo čovječanstvo. Ali mogli bismo postaviti pitanje, ako je subotnji dan poseban od samog početka, zašto je Mojsija i njegove sljedbenike trebalo podsjetiti na njega? Mojsije je izveo svoj narod iz zarobljeništva u Egiptu, zemlji u kojoj su boravili stotinama godina. Neki su zaboravili mnoge svoje nacionalne istine, dok su drugi bili iskvareni egipatskim vjerovanjima. Sjeti se da svetkuješ dan subotni. 6 dana radi i obavljaj sav svoj posao, a sedmog je dana subota, počinak posvećen Jahvi, Bogu tvojemu. Tada nikakva posla nemoj raditi, ni ti, ni sin tvoj, ni kći tvoja, ni sluga tvoj, ni sluškinja tvoja, ni živina tvoja, niti došljak koji se nađe unutar tvojih vrata. Taj Jahve je 6 dana stvarao nebo, zemlju i more i sve što je u njima, a sedmog je dana počinuo, stoga je Jahve blagoslovio i posvetio dan subotni. Sedmi dan je namijenjen da bude podsjetnik na Božje stvaralačko djelo na početku ovog svijeta i logično na činjenicu da je on dostojan našeg štovanja i vjernosti. On osigurava vrijeme za razmišljanje o njegovim djelima i drugim božanskim tajnama. Ima onih koji vjeruju da to nije nikakva slučajnost, da je tjedan i dalje posebno zaštićen božanskom rukom kako bi nas podsjetio da postoji stvoritelj. Kao takav, sedmi je dan namijenjen da bude nešto više od uspomene. Predviđen je kao blagoslov.
Zamišljen je da bude nešto živo i primjereno svakoj suvremenoj situaciji. Neprekidan blagoslov stvoren da zadovolji ljudske potrebe, vrijeme spokojstva, što ga je Bog blagoslovio i odvojio za njegove svrhe. Jedna od zadivljujućih značajki četvrte zapovjedi jest da su se koristi toga dana odnosile na sve. U židovskom kontekstu to je uključivalo vašu ženu, sinove i kćeri, sluge, životinje, pa čak i strance u vašoj kući. Svi su trebali dijeliti počinak sedmog dana. Ova zapovjed o odmoru prepoznaje zajedničku potrebu koja nadilazi granice klase, spola, naroda ili rase. Drevni Hebreji također su usvojili zamisao o sedmogodišnjem šabatu koji nam daje neke naznake o duhu u kojem ga je trebalo svetkovati. Dugovi su se otpisivali nakon 7 godina. Robovima se vraća sloboda nakon 7 godina. Zemlji se omogućava oporavak time što je svake 7. godine ostajala neobrađena. Sirotinji se dopuštalo da ubire samonikle plodove s privatnih posjeda u 7. godini. Postanak kaže: u početku stvori Bog nebo i zemlju. Knjiga Postanka jasno kaže da zemlja nije evoluirala. Ali ljudi su nametnuli teoriju evolucije, jer ako se čovjek razvio, ne može postojati stvoritelj da zapovjedi naše bogoštovlje. Ne možemo zadržati izvorni dan odmora i zaboraviti Boga. Taj dan nas podsjeća da smo stvorena bića i da se nismo razvili iz mulja. Biblijski šabat nam pomaže da se sjetimo našeg podrijetla, da smo stvoreni na samu Božju sliku. Kada sam odlučila svetkovati subotu, bilo je to u smislu znaka saveza između Boga i mene, da ću se sjećati tko sam, odakle sam, da me Bog stvorio, da je Bog stvorio ovaj svijet. Subota je za mene vrijeme u kojem se usredotočavam na Boga, ali također i vrijeme promatranja sebe u odnosu na Boga. Posebno su židovski farizeji u određenom razdoblju svoje povijesti shvaćali dan odmora kao sredstvo svoga spasenja, a ne kao simbol Božjega spasonosnog čina oslobađanja od grijeha. U njihovim rukama on je postao instrument moći nad drugima kako bi spasili sebe. To je bilo oprečno Isusovom stavu prema suboti. Isus je u opasnost doveo svoju cjelokupnu službu radi svojeg spora oko subote. Oko 67 puta, koliko je dan odmora spomenut u Novom Zavjetu, 56 puta se pojavljuje u Evanđeljima. Zapravo, u Evanđeljima o suboti piše daleko više nego u ostalim dijelovima Novog Zavjeta zajedno. Kad je sukob oko šabata bio u punom jeku, Isus je potvrdio svoj autoritet riječima: Sin je čovječji uistinu gospodar subote. Jednostavan zaključak je, budući da je dan odmora stvoren za ljude, a Isus je stvorio sve, Isus je stvorio i dan odmora. Kao stvoritelj i otkupitelj, Isus je imao posljednju riječ s obzirom na dan odmora. On je bio gospodar ili zaštitnik subote. Njegovo je osobno pravo, ne pismo znanaca i farizeja, bilo da odredi što je zakonito, a što nije u subotnji dan. On je pokušavao odvratiti Židove od farizejskog legalizma koji je okruživao subotu, a ne od same subote. Nigdje Isus nije predložio da taj dan bude zamijenjen prvim danom u tjednu. Pitanje nikad nije bilo koji dan treba svetkovati, nego kako ga treba svetkovati. U ovom se sudu tisuće obitelji složi da će okončati ono u što su nekoć vjerovali kako će ih zauvijek usrećiti. Na nesreću, taj broj raste zastrašujućim tempom. Procjenjuje se da oko 40% brakova završava razvodom. Ono što nije poznato jest učinak na njihove obitelji, osobito na djecu. Ima li dan odmora ikakve veze s našim obiteljima? Može li spasiti naše domove i govori li išta našim obiteljima? Dan odmora ima jednu vrlo važnu ulogu. On osigurava vrijeme za obitelj. U današnjem grozničavom, ubrzanom društvu, samo ta jedna prednost čini ovaj dan dragocjenim. Obitelj treba zaštitu i dan odmora je jedan od najboljih načina da je dobije, zato jer dolazi čovjeku s neba preko Edenskoga vrta. Naravno, svetkovanje subote ne jamči sretan dom ili čvrst brak. Sve što ono jamči je to da će obitelj provesti minimalnu količinu valjanog vremena zajedno, bez kojeg su mogućnosti da dom bude sretan uvelike smanjene.
To je odmor. Ja sam onaj tip čovjeka koji bi radio bez prestanka. A subota je vrijeme koje me u nekom smislu prisiljava da se zaustavim. Kažem prisiljava, no očito nisam primoran. Mogu učiniti što me volja, ali ako želim slušati Boga, naprosto moram imati taj tjedni odmor. Strahovito uživam u suboti, upravo radi tog odmora, jer bih inače radio. Mi svetkovanje subote smatramo prednošću za čitavu obitelj. To je posve drugačije od ostalih dana u tjednu. Kad se vratim kući u petak poslije podne, znam da neću morati na posao, znam da neke stvari neću morati obaviti, znam da ću moći raditi ono što želim raditi, barem tih 24 sata. Svatko treba vrijeme za sebe, a subota je to moje vrijeme. Dijelim ga sa svojim prijateljima i sa Bogom. Kad sunce zađe u petak navečer i subota započne, ljudi koji kleknu na molitvu zajedno sa svojim obiteljima otkrivaju da to može biti silno duhovno iskustvo. U sedmi dan, dan odmora, sve što je u svezi s Isusom postaje izoštrenije. Računi, šef i tisuće drugih briga potpuno nestaju za jedan dan. To je dan spokoja i odmora. Subota nam daje priliku da se povežemo s činjenicom da smo dio cjeline stvaranja. Svaki tjedan bez iznimke, bez ikakve mogućnosti prekida ili čega sličnog, svaki tjedan subota dolazi. Opis rada na poslu, ono što se mora učiniti kod kuće, sve što je usmjereno na učinak, ostavljeno je i sada je dan kada nisam vezana za nekakvu normu i mogu jednostavno počinuti. To je nekako naš dan. Svaki drugi dan u tjednu svi trče amo tamo, rade ovo ili ono i u mnogim slučajevima obitelji čak niti ne jedu zajedno tijekom tjedna. Jednom tjedno subota dolazi i na neki način primora našu pažnju na tu dimenziju. To je gotovo kao da sam uljuljkana u znanju da sam voljena i prihvaćena zbog toga što sam to ja, a ne zbog onoga što postižem. Suboti se radujem zato što tada vidim puno dobrih prijatelja. Pamtim okolnosti u našem životu u kojima smo bili tako zaposleni da je jedino vrijeme što bismo ga provodili zajedno kao obitelj bio petak uvečer. Ja bih bio opušteniji, imali bismo vrlo ukusan obrok i puno bismo pričali. Naša djeca to rado pamte. Radujem se suboti jer tada poslije podne provodim s obitelji. Subota je u mom životu pitanje pobožnosti. Ona je centralna točka svega što radim. To je posebno vrijeme što ga mogu provesti sa svojim dječacima kod kuće. Tjedan je upotpunjen subotom. Čitav moj život se okreće oko tog subotnjeg odmora jednom tjedno kad mogu biti s Bogom. Svaki drugi dan u tjednu radim do 10 sati uvečer, ali u subotu smo jednostavno skupa. Zbilja se tome radujemo. Možemo biti obitelj. Vjerujem da ako je ikada subota bila potrebna, tako je vrijeme danas. Zašto? Zato što danas živimo u nemirnom društvu, punom napetosti. Društvu u kojem ljudi traže unutarnji mir i odmor time što uzimaju tablete, drogu, alkohol, odlaze na praznike na australsku zlatnu obalu ili možda Havaje. Ali unutarnji mir se ne može naći posredstvom tableta ili koje kakvih mjesta, nego u pravom odnosu s nekom osobom. Osobom našeg Gospoda i Spasitelja koji kaže: dođite k meni i ja ću vam dati odmor. Kako da znamo kamo idemo ako ne znamo odakle smo došli? Bog želi da svako ljudsko biće zna da postoji budućnost i da život nije besmislen. Svatko od nas načinjen je na njegovu sliku. I da bi nas na to podsjetio, odvojio je posebno vrijeme svaki sedmi dan. Slaveći i uživajući subotu, mi možemo iskusiti istinsku vrijednost dara koji nam je Bog dao. To je iskustvo koje nam nijedan pisani dokaz ili teološka rasprava nikad ne mogu stvoriti, jer u slavljenju i uživanju u suboti počinjemo osjećati radost, zadivljenost i spokoj koji unapređuju naš odnos s Isusom i naše međusobne odnose.
To morate učiniti da biste uistinu razumjeli što to jest. Oko toga možete mudrovati, pisati različite teološke knjige o tome i to je u redu, one imaju svoje mjesto, ali dok ne svetkujete subotu, ne doživite Božju stvarnost u suboti i dok ne shvatite što nas Bog putem subote nastoji naučiti o sebi i o nama, ne možete to razumjeti. To je jedna od onih stvari koje se moraju raditi. Ovo je možda prvi put da ste se suočili s idejom o odmoru sedmoga dana. Kad sunce ovog petka zađe, možda ćete poželjeti proslaviti subotu.